Az ja, čovjek od glagolja, vjernik Boga trojednoga, Oca, Sina i Duha Svetog, prapočelo mene sama i svega stvorenoga. Buki se govori glagolja umjesto Božjeg imena, druga je zapovjed i logos, prapočelo svemira, buki je nebo u nama. I vjede glagolja mislima, kola i upravlja djelima, alfa je i omega razuma, voćka iz rajskoga vrta, umijeće znanja i maštanja. Az ja, buki i vjede, vjerujem u početnu riječ, alfu i omegu, znanje i poslanje. Glagolju u vlasti je jezika, sijača osjeta, nauma i slika, nevidljivih a pokretnih, mišlju i riječju posijanih, govorenjem oživljenih. Dobre su ptice na nebu, djeca u igri i žito u hljebu, prsti na rukama, noge u usponima, k duhovnim otajstvima. Jest, na kraju postanka glas je dovršena čovjeka, po Božjoj slici načinjena, oduhovljena i slobodna, ljubavlju opremljena. Az buki vjede glagolju dobro jest, ja koji poznajem slova govorim, tihovanje je proslavljanje. Živjeti u obilju darova duha sedmeroga, az ja molim i želim, glagolja mi govorim, djelo vjerom prinosim. Zelo je zalog budućnosti u vječnom, drugoga ljubi, dobrotu širi, časno na zemlji živi. Zemlji smo dani, da nosi nas i hrani, da rastemo i stvaramo, padamo i nastavljamo, maštamo i sanjamo. Az buki vjede glagolju dobro jest živjeti dzelo zemlji, az govorim dobro je časno živjeti na zemlji, az vjerujem u početnu riječ, az proslavljam život, az govorim dobro je časno, az glagolju budi nam časno zemaljsko postojanje.